Ušli smo u najraskošnije i po mnogima najljepše doba godine. Vrijeme je do Šašća, odnosno pripreme za blagdan Božića, te ujedno i doček nove godine. Priču o proslavi do Šašća, u narodu sve poznatijeg i kao advent, diljem Bjelovarsko-Bilogorske županije, započinjemo u Daruvaru. Već niz godina u Daruvaru, usudila bi se reći, je običaj da okupimo svoje sugrađane male i velike i organiziramo se i postavimo nekakav program, odnosno damo program skoro svakodnevno tijekom mjeseca prosinca. Od vrtića, osnovnoškolaca, srednjoškolaca, imamo svestranu i talentiranu mladež, imamo glazbenu školu, imamo brojne udruge koje su kreativne, amaterska kazališta, tako da jedni drugima evo običavamo dati nekakav program i usrećiti ih i zabaviti tijekom mjeseca prosinca. Daruvar je mali turistički gradić koji evo na jednom mjestu ima sve, mir, tišina, dobra atmosfera i sve vas koji nas gledate bi pozvala da nas posjetite. Imamo sve, imamo skijalište, naravno tu nam je potreban snijeg, nadomak centru grada, imamo bazene sa termalnom vodom, niz događanja tijekom posljednjeg mjeseca u godini, proslavite evo taj mjesec prosinac, odnosno blagdan Božića zajedno s nama. A ako želite doživjeti tradicijski Božić na selu, pozivamo vas da posjetite mjesto Bojana nedaleko Čazme. Domaćin ovog čarobnog iskonskog prikaza Božića je Galerija Matešin. Božić u Bojani je manifestacija nekakvog tradicijskog prikaza Božića na selu, povezana sa Galerijom Matešin i sa umjetničkim slikama akademskog slikara Franje Matešina. Odvija se ove godine 12. put za redom i u našoj ponudi imamo, znači u galerijama naši posjetitelji mogu posjetiti galerije dvije u kojima imamo stalni postav izložbenih radova, dio prodajni sa slikama i suvenirima raznim galerijskim. Onda u našem amfiteatru mi u ovo vrijeme Božića, tamo postoji inače jedan mali povijesni muzej, ali u ovo vrijeme Božića mi tamo stavimo jednu veliku sliku malog Isusa i jedan adventski vijenac, baš zato što na taj tradicijski način želimo u stvari podsjetiti ljude da je Božić Isusov rođendan, a ne ovaj ovako komercijalan sa Djedom Mrazom kao što se to svugdje do sada ovako prikazuje. I ovaj naš park ukrasimo znači, na tradicijski način bez struje pomoću svijeća i lampaša, što daje jedan poseban ugođaj tom našem Božiću. Najveća i najčarobnija božićna priča koju svake godine posjete turisti iz cijelog svijeta, ove će godine zasjeti s više od 4 milijuna svjetlucavih lampica, te kreirati nove i do sada neviđene bajkovite prizore. Riječ je naravno o božićnoj priči obitelji Sala iz Grabovnice. Svakim danom posjetitelji mogu posjetiti od 15 do 22 sata, uključujući znači vikende i sve blagdane. To je ono što nas posjetitelji najčešće i pitaju. Što se tiče božićne priče, ovo je najraskošnija božićna priča do sad svakako. Ove godine će biti preko 4 milijuna lampica uz razne novitete kao i svake godine. Jedan od noviteta koji bismo htjeli predstaviti ove godine je poseban prikaz Isusovog groba. Znači, to je prikaz koji jednostavno teško opisati riječima. Vjerujemo da posjetitelj kad vide uživo će stvarno doživjeti pravu čaroliju. Također, tu je svakodnevni vatromet, tu su animatori za najmlađe, naše advent selo u kojem su razni izlagači. I ono što bismo također htjeli predstaviti ove godine je proširenje parkinga, te proširenje gastronomske ponude i preuređenje restorana i ugostiteljskih objekata. Ulice i trgovi Bjelovara spremni su pružiti nezaboravne doživljaje za vrijeme blagdana. Uz prikaze tradicionalne bilogorske proslave božićnih blagdana očekuju vas i brojni drugi programi namijenjeni svim uzrastima. S muzejom smo pripremili jednu lijepu priču koja nas vraća u vrijeme prije kad se Božić slavio skromno, pobožno, ali s puno sreće možda i veselja kad se toliko nije na darove obaziralo, pa tamo možete vidjeti prikaz tradicionalne bilogorske sobe, znači kako su oni to uređivali na Božić, možete se poslikati, možete vidjeti tradicionalno bilogorsko dvorište, a kraj paviljona imamo znači onda ovaj moderan štih, puno zabave, događanja za djecu i slično. U 19 sati svake nedjelje imamo koncerte duhovne glazbe, sve su to priznati glazbenici, i ja vjerujem da će se to dobro pokazati i opet se vraćamo tu jednoj
tradiciji zašto se uopće advent slavi. Naravno imamo i poznatih izvođača. Dio je ovo bogate blagdanske ponude koju možete doživjeti diljem Bjelovarsko-bilogorske županije. Zaista ima za svakoga ponešto. Na vama je samo da izaberete.